Saborski zastupnik IDS-a Walter Boljunčić naglasio da je Hrvatska pristupila arbitraži u dobroj vjeri, te da je ljudima u Istri ovo pitanje izuzetno bitno zbog ribara kojima more znači život. IDS je od uvijek želio da se pitanje razgraničenja provede poštujući pravna načela i sa željom da se problemi riješe u dobrosusjedskom duhu, kazao je Boljunčić upozorivši na kompromitiranje arbitražnog postupka napomenuo je da njegovim raskidom i dalje ostaje otvoreno pitanje morske i kopnene granice sa slovenijom na koje je potrebno odgovoriti držeći se načela pravednosti osim arbitražnog suda, naglasio je Boljunčić, probleme je moguće riješiti na Međunarodnom sudu pravde u Hagu i Pomorskom sudu u Hamburgu. Smatram da će i slovenska strana uvidjeti opravdanost takvog postupka, distancirati se od svojih u aferu upletenih djelatnika i zbog zaštite svoje vjerodostojnosti pristati na raskid arbitražnog postupka, zaključuje danas Boljunčić.